Nalazimo se u Sarajevu nekoliko sati prije turnira koji organizira Koloseum klub. Više od 140 igrača iz cijelog svijeta zaputilo se u olimpijski grad kako bi sudjelovalo u ovoj dobrotvornoj akciji. Među njima nalazi se velik broj domaćih zvijezda kao i prvi hrvatski poker tim. Jedan od članova kroker tima je Ivan Horvat, kojem je ovo prvi humanitarni turnir. U kratkom razgovoru s nama podijelio je svoje očekivanja od nadolazećih turnira kao i uzbuđenje zbog igranja s pro igračima. Ivane, ovo je tvoj prvi humanitarni turnir. Možeš li nam malo reći o tome kako si počeo igrati poker, kako se osjećaš s obzirom na to da će za stolom biti i domaće zvijezde, ali i profesionalni igrači iz cijelog svijeta? Ljubav prema kartičkim igrama postoji od uvijek. Recimo da normalno krenuo sam kao klinac sa sedmicom sa Crnim Petrom i tako redom na ostale igre pa i kako Bela se i poker kad sam provalio, od početka nisam baš toliko bio zainteresiran, ali s vremenom je postao sve zanimljiviji. I na kraju sam se na Face-u definitivno, to je već dugo vremena. Vrlo je zanimljiva priča o tome kako si ti zapravo postao profesionalni igrač, pa ako nam možeš malo reći. Pa postoji ta jedna priča kako sam dakle bio primijećen od strane jednog gospodina koji vrši funkciju skauta. Čula sam da je to zbog tvog vrlo zanimljivog poker face-a, pa o čemu se radi? Dakle, našli smo se na jednom home game, to je inače prvi moj home game bio, u kojem smo se našli kod jednog čovjeka kod kuće i odigrali tako dve, tri noći i na kraju sam ja odnio sve što su oni donijeli i između ostalog u grupi tih poraženih je bio i taj gospodin i bio je fasciniran načinom kako se sve izdogađalo između ostalog i sa mojim poker face-om. Približava se svjetsko prvenstvo u Las Vegasu ove godine. Hoćeš li igrati turnir i koja su tvoja očekivanja? Od Las Vegasa očekujem prvenstveno dvije stvari. Drugu stvar očekujem da se afirmiram u recimo tako svjetskim razmjerima kao poker igrač s ovih područja. A prvu stvar očekujem da se završnica dobro provedemo i da ona kaže sudbonosno dna u zemlji, odnosno u gradu vjenčanja Las Vegasu.